Za sad 22 točke, među njima i rebalans proračuna i zaduženje grada Dubrovnika, na dnevnom su redu 33. sjednice Dubrovačkog gradskog vijeća. Upravo oko toga moglo bi se razviti dosta rasprave, ako je suditi prema današnjim izjavama dijela gradskih vijećnika. Mislim da u situaciju u kojoj se nalazi grad Dubrovnik, sjednice gradskog vijeća bi trebale biti puno češće i konstruktivnije sa puno složenijom problematikom nego što je ona danas. Dakle, trebali bi biti okrenuti budućnosti i onome što nas čeka u skoro vrijeme, a to nije ništa pozitivno i ni dobro kako stvari stoje. A svakako da je najrelevantnija točka dnevnog reda novi rebalans proračuna u kojem ponovno imamo jedan vrlo ozbiljan pad prihoda koji ukazuje na jednu iznimno tešku financijsku situaciju. Ovo zaduženje pokazuje da u uvjetima kada su prihodi zapravo ekstremno smanjeni i kada se uopće ne može predviđati kakvi će prihodi biti u narednim godinama, ova gradska uprava se ne ponaša na način da regulira potrošnju, znači rashode. Oni samo gledaju kako će trenutne svoje investicije koje su neke itekako napuhane iznad početnih gabarita, kako će to podmiriti u narednom razdoblju. No, iako je najavio kako će ga podržati, čini se kako zaduženjem nije oduševljen ni HDZ-ov koalicijski partner Željko Raguž. Nikad se nije dobro zaduživati, znate, i sami doma, ako nije ključno i ako nije potrebno. Gradonačelnik smatra da je u ovome trenutku potrebno se dodatno zadužiti kako bi neke stvari mogle funkcionirati. Vidjet ćemo u budućnosti da li je to bila dobra ili loša odluka. Mi kao koalicijski partneri ga u ovome trenutku podržavamo u svim tim nastojanjima da grad izvede na u sigurnu luku, a još jednom ponavljam, nikad se nije dobro zaduživati ako to nije prijeka potreba. Raguž je uputio i kritike. Nadam se da će biti konstruktivno u odnosu na prošli put kad smo potrošili 14 sati vremena, a malo toga konkretnog smo bili napravili, nažalost, svi skupa za građane. To prvenstveno mislim na pojedince koji uzimaju puno vremena i javnu govornicu, a nažalost ne kažu ništa konkretno. A da će sjednica biti burna dokazuje i Krisićeva reakcija na ovakvu Raguževu izjavu. Gotovo na svaku našu reakciju ili inicijativu, a barem kada je u pitanju MOST nezavisnih lista, odnosno ja kao vijećnik i kolegica Dolores Slujić, vrlo često imamo višednevne reperkusije na naše aktivnosti od strane vladajućih u medijskom prostoru. Dakle, meni je žao da gospodin Raguž i njegova stranka koja je po broju članova, on sam kaže, druga po veličini u Dubrovniku, je na razini aktivnosti u četverogodišnjem mandatu onoga što ja sam kao gradski vijećnik predložim u 6 mjeseci. Dodajmo i kako se u ponedjeljak održava i sjednica Županijske skupštine. Krisić je i na račun toga uputio oštre riječi. Nisu bili u stanju odrediti neki drugi dan. Mislim, ja sam vijećnik koji sam sada u poziciji da moram birati na koju ću te dvije sjednice ići. Odlučio sam se na sjednicu gradskog vijeća, mislim da je grad u puno većim i složenijim problemima. Ali to nije korektno da meni kao gradskom i županijskom vijećniku neko svojom voljom uskrati mogućnost da budem na dva mjesta, jer na dva mjesta odjednom ne mogu biti. Iz svega što smo čuli, lako je zaključiti da će početak sljedećeg tjedna biti politički itekako zanimljiv.